Dragi ljubitelji astrologije, dobar dan, dobrodošli. Ja sam Kastor, ovo je još jedan dnevni Astro Report. Dakle, situacija je sljedeća. E, Sunce dolazi na Urana. To je zeznuta situacija jer dolazi do eskalacije nekakvih netrpeljivosti između vas i ljudi koji vas okružuju, ali i među zemljama i državama. Tako da polako, evo sljedećih nekoliko dana, možemo biti svjedoci te strahovite konjunkcije koja nije uvijek baš tako loša i negativna. Ona može rezultirati e, dobrim rješenjima problema koji su već dugo u vašem životu, ali drastični problemi vam traže drastična rješenja, pa se eto možete u sljedećih 3-4 dana komotno posvetiti jako velikim životnim problema i jedan puta sjekirom presjeći te okove koje vas čupaju u prošlost i zadržavaju za progres. Budite mudri odriješiti vrlo hrabri ako ne možete riješiti problem mirnim nekakvim putem, to napravite nekakav rez. Napravite onu situaciju koju ste već dugo u svojoj glavi imali, ali ste je stalno odgađali zbog nečega. Znate u čemu je razlika između ljudi koji smatraju da imaju šta izgubiti i ljudi koji nemaju šta izgubiti. Ovi drugi su puno hrabriji kad treba donesti neke krucijalne, Dinamične preokretne odluke kako bi se riješili svojih životnih situacija da ne kažem problema. Pa eto u tom duhu, horoskop vas nadahnjuje jer se ta konjunkcija do, e, događa u znaku ovna, vatrenom i prvom znaku zodjaka koje vas zaista može inspirirati sve znakove koji se danas odlučite naoružati borbenošću i Um, svima vama kojima je strpljenje na kraju, eto prigode sljedećih 3-4 dana koliko će ta konjukcija egzaktno jako funkcionirati, da se e, zatvori ta neka ružna priča vaše života i da, brate mili, riješite više to sve što vas muči. Do sutra i novog Astro porta, veliki pozdrav od Kastora i to je bi bilo to.